Dragi naši, dobrodošli u našu prvu adventsku nedjelju. Moja supruga će vam više reći o prvoj adventskoj svijeći i o samom značenju adventa. Evo, kao što vidite, pred menom je adventski vijenac. A prvo ćemo govoriti o adventskim svijećama, jer svaka svijeća ima jedno značenje svoje. A onda ćemo kroz advent reći nešto o samom adventu kao adventu. A sad prvo govorimo o svijećama. Dakle, adventske svijeće kako se pale i koje je njihovo značenje. Vjera. Evo, palim prvu svijeću. Vjera i nada, mir i ljubav i radost. Sve što čovjeku treba da bi svoj život nazvao potpunim. Upravo ove vrijednosti razlog su zašto u nedjeljama do Šašća palimo 4 svijeće na adventskom vijencu. Paljenje svijeća stoljetna je tradicija. Jedna po jedna adventska svijeća pale se 4 tjedna i sa zadnjom upaljenom dočeka se Božić. A svaka svijeća ima svoje značenje. Također, uvriježeno je mišljenje da svaka svijeća simbolizira 1000 godina, zajedno 4000 godina, što je biblijsko vrijeme od stvaranja Adama i Eve do rođenja Krista. Što svaka pojedina adventska svijeća simbolizira i kada ih palimo ove godine? Pročitajte u nastavku. Da vam bude jasno, to čitam s jedne stranice, neću sad navoditi, ali valjda vam je jasno. Prva adventska svijeća, simbol vjere i nade. Ove godine se pali sutra. Zapravo danas uoči, vi koji ste u Zagrebu, znate da se u subotu uoči prve adventske nedjelje uvijek pali prva adventska svijeća. Prva nedjelja do Šašća pali se prva svijeća nade. Nazivaju ju još i postilica ili proročanska usjećanje na proroka Izaiju, koji je prorokovao Kristovo rođenje. Tako se u prvom tjednu do Šašća čitaju ulomci iz Evanđelja koji navješću dolazak Mesije. Iako u modernom adventskim vijencima nema pravila kakve će boje prevladavati, tradicionalno se koriste adventske svijeće ljubičaste i ružičaste boje. U liturgiji adventskog vremena prevladava ljubičasta boja kao pokornička boja. To se koristi još od vremena kada se tijekom došača prakticirao post, objašnjava Hrvatska katolička mreža. Danas, kao izraz pokore i duhovne pripreme Božić vjernici kroz 4 tjedna pohode rane mise zornice. Stoga se tradicionalno na vijencu stavljaju 3 ljubičaste i 1 ružičasta svijeća. I evo, to bi o prvoj svijeći bilo to. A u narednim videima ćete čuti dalje. Nadamo se da ste i vi u svojem domu zapalili prvu adventsku svijeću na svome vjenčiću. Makar se već sad mogu metnuti i druge vrste svijeća, bitno da su 4 skupa. Svaka svijeća znači jedno značenje, a do tada ćemo čuti u idućoj nedjelji. A do tada uživajte u videima. Znači 3. prosinca, to je sutra, se pali prva svijeća. Danas je upaljena uoči prve nedjelje adventa, se pali kod nas na trgu Bana Jelačića prva adventska svijeća. I na svim trgovima u našoj diljem Hrvatske, pa kako već u kojem gradu. Tako je. A do tada vidimo se u idućem videu. Tako je. Pozdrav. Thank you.
Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinčiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se za kad je mani. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Mabuću se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.